žrtvi ili svjedoci imaju mogućnost poziva na SOS telefon 1265. Važno je naglasiti, to nije prijava, oficijalna prijava policijskoj policiji, kako je propisano zakonom, ali kroz taj servis mogu se dobiti savjeti, informacije i upravo da žrtva ili svjedoci naprave te dodatne neke korake, jer treba razumjeti, žrtve nasilja u porodici prema istraživanjima, taj svoj život u nasilnom okruženju provode značajan broj godina prije nego što se ohrabre da iziđu i prema svojim nekim prijateljima, društvu i tako dalje, a tek da prijave oficijelnoj službi. Kroz ovu strategiju, između ostalog, planiramo i da unaprijedimo taj servis koji će najvjerojatnije ići u pravcu nekog šireg servisa, unapređenje rada, tehničkog rješenja rada tog servisa i na kraju zakonsko definisanje funkcionisanja tog servisa kako bi se mogla značajna budžetska sredstva osigurati upravo i za ove osobe koje rade direktno na tim centralama. Jel, gender centar preuzma plaćanje regulatornoj agenciji, telekom operater preuzmaju na sebe ovaj dio troška poziva, a ove nevladne organizacije, centra socijalni rad, preuzmaju dio troškova rada osoba koji rade na telefonu i upravo zakonskim rješavanjem cjelokupna ta priča će se moći tehnički bolje riješiti i budžetirati upravo da kroz budžet se financira rad cjelokupnog servisa. Strategijom je definisan jedan strateški cilj, smanjiti nasilje u porodici, a planiramo ga dostići kroz tri prioriteta: prevencija, zaštita žrtava, rad s počiniocima nasilja u porodici i treći prioritet, unapređenje istražnih pravosudnih radnji.